Iako je poštivanje pješaka na obilježenom prijelazu obaveza, ovoga puta nesavjesnim vozačima umjesto kazne slijedilo je samo upozorenje. Rijetki koji poštuju tu obavezu nagrađeni su simboličnim darovima kampanje Vaša sigurnost, naša obaveza. Mi sad iskorištavamo priliku da one koji nisu baš u potpunosti savjesni upozorimo na njihovo ponašanje. A sve one koje budu ponašali se u skladu sa važećim pravilima i propisa ćemo svakako nagraditi. Vozači koji su zaustavljeni da bi bili nagrađeni su pozitivno iznenađeni jer ovako nešto, kažu, nisu doživjeli. Još nisam, već sam rekao da jednom doživim da nas ne kažnjavaju, nek da nas nečim i nagrađuju. Mislio sam da se napravio možda prekršaj po njima, ali znam da nisam. A ono eto ispalo je kako je ispalo je. Cilj ove akcije je ukazati na povećan broj saobraćajnih nesreća na području Posavskog kantona, gdje se prošlog mjeseca dogodilo 38, dok je mjesec ranije broj saobraćajnih nesreća bio 30, u kojoj su i dvije osobe smrtno stradale.